Drage učenice i učenici petog razreda, dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz geografije u nastavi na daljinu. Danas ćemo govoriti o utjecaju vode na oblikovanje reljefa. U današnjoj video lekciji ponovit ćemo znanja koje ste stekli iz geografskih sadržaja vezanih uz reljef i vodu, to jest želimo ostvariti ishod da možete objasniti promjenljivost reljefa pod utjecajem vanjskih procesa koji su povezani i s vodom na kopnu i s morem. Uz ishode iz geografije nadam se da ćete ostvariti i očekivanja navedenih međupredmetnih tema. Želim vam uspješno učenje. Ponovimo najprije što je reljef. Reljef čine svi oblici zemljine površine, dakle sve ravnine i neravnine na zemljinoj površini. Neravnine zauzimaju veći dio kopna na zemlji, razlikujemo udubljenja i uzvisine. Ravnice na kopnu su zaravnjeni dijelovi zemljine površine, ako su do 200 metara nad morem nazivamo ih nizinama, a ako se nalaze na većim visinama onda ih zovemo visoravni. Sljedeće pitanje na kojeg se želimo prisjetiti odgovora je kako je nastao današnji izgled zemljine površine, odnosno današnji reljef zemlje. Reljef se neprestano mijenja, uglavnom vrlo sporo, pa samim time nama neprimjetno. Osim u nekim iznimnim situacijama, kao na primjer kad dođe do snažne erupcije vulkana koja raznese dio brda ili kad se na primjer na padini stvori klizište koje vidno promijeni izgled reljefa. Međutim, promjene koje se događaju najčešće su vrlo spore i dugotrajne. Na stvaranje i oblikovanje reljefa utječu unutarnji i vanjski procesi. Unutarnji procesi uzrokovani su silama iz unutrašnjosti zemlje. U unutarnje procese ubrajamo pokrete dijelova zemljine kore, potrese i vulkanizam. A u vanjske procese ubrajamo pokrete na padinama, trošenje stijena, djelovanje tekućica, djelovanje leda i mora, djelovanje vjetra i djelovanje živoga svijeta gdje spada i čovjek. Danas ćemo se baviti vanjskim procesima koji su na ovom grafičkom organizatoru istaknuti plavom bojom, jer su ti vanjski procesi oblikovanja reljefa na neki način povezani s vodom. Dakle, cilj nam je objasniti promjenljivost reljefa pod utjecajem vode. Padine su nagnute plohe zemljišta i zapravo čine najveći dio reljefa. Mogu biti položene pod raznim kutevima, od vrlo blagih do vrlo strmih. Na njima se odvijaju razni procesi uzrokovani djelovanjem sile teže, a na neke, kao što je na primjer spiranje, ima veliki utjecaj voda. Padaline se slijevaju niz padine i odnose rastresiti materijal u niže dijelove. Na padinama mogu nastati i klizišta, to jest može doći do spuštanja rastresitog sloja zemlje kad donji sloj zbog puno padalina nabubri pa gornji sloj preko njega sklizne u podnožje, kao što je prikazano ovdje na ovoj fotografiji desno. Ako se klizišta dogode u naseljenim područjima, mogu nastati velike štete. A odroni se događaju kada se čvrste stijene nalaze na mekšoj podlozi koja zbog vode može postati nestabilna pa se stijene odronjavaju. Naročito je to opasno u prostorima uz prometnice pa se stavljaju zaštitne mreže kao što je prikazano na ovoj ovdje fotografiji. Sada slijedi jedan zadatak za domaću zadaću koji se odnosi na klizišta. Naime, pročitajte novinski članak o klizištu koji se nalazi na ovoj priloženoj poveznici, a poveznica se nalazi i u opisu ovog videa, i odgovorite na ova tri pitanja. Što je bio uzrok nastanka klizišta o kojem govori članak, kako biljke, odnosno stabla, utječu na pokrete na padinama i koji su znakovi nestabilnosti tla na padinama mogu pojaviti prije nego dođe do klizanja tla. Sada ću vam reći nešto više o utjecaju tekućica na oblikovanje reljefa. Tekućice najčešće izviru u gorskim područjima gdje otječu brzo zbog nagiba terena i utjecaja sile teže.
Tekućica usijeca u tlo svoje korito, kojim voda teče, te oblikuje dolinu u obliku slova V, kao što sam vam naznačila ovdje žutom bojom na ovoj fotografiji desno. Na padinama se događaju procesi spiranja, uzrokovani također vodom, ali onom vodom koja pada iz atmosfere. Tako se s padina u rijeku s vodom spiru krupniji i sitniji nanosi stijena, zatim voda koja teče koritom odlama komadiće tla s dna svojega korita, rijeka ih svojom snagom nosi, kotrlja, oni se međusobno sudaraju i usitnjuju, pa nastaje šljunak. Što voda u koritu rijeke brže teče, povećava se njezina sposobnost odnošenja stijena, a sve to utječe i na produbljivanje i proširivanje riječnog korita i riječne doline. Kad tekućica dođe u zaravnjeni prostor, brzina njezina toka slabi, a time slabi i njezina moć prenošenja materijala, pa ga ona počinje taložiti, to jest odlagati, kao što je prikazano na ovoj fotografiji. Nosi dalje do ušća samo najsitnije čestice, a i njih često taloži putem, stvarajući naplavne ravnice. U ravničarskim prostorima rijeke postaju spore, počinju vijugati, kao što je prikazano ovdje na fotografiji dolje lijevo, dakle stvaraju zavoje koje se nazivaju meandri, a uslijed vijuganja može doći i do premještanja glavnog toka, pa nastaju ade, odnosno riječni otoci. Takav jedan riječni otok prikazan je na satelitskoj snimci Dunava blizu Vukovara, evo ovdje obilježen žutom strelicom. Evo sada još jednog zadatka za domaću zadaću. Naime, služeći se geografskom kartom Hrvatske, pratite tok rijeke Kupe od njezina izvora do ušća i odredite do kuda ona ima obilježja toka gorske tekućice, a u kojim prostorima njezin tok poprima obilježja tekućice zaravnjenih prostora. I obrazložite svoj odgovor s nekoliko rečenica. Širom svijeta poznati veliki kanjon rijeke Colorado nalazi se na jugozapadu SAD-a i zbog svojih osobitosti dio kanjona proglašen je nacionalnom parkom. Na ovom slajdu možete vidjeti nekoliko fotografija velikog kanjona. Kanjon je nastao uslijed jakog dubinskog usjecanja rijeke Colorado u stijene istoimenog ravnjaka, koji se u isto vrijeme izdizao. Proces usjecanja korita rijeke počeo je čak prije 5 ili 6 milijuna godina. Kako se rijeka sve dublje usjecala, tako su se na stranicama kanjona počele izlagati na svjetlo dana slojevi sve starijih i starijih stijena. Ti slojevi se i po bojama razlikuju, a njihova starost se kreće od nekoliko stotina milijuna godina, a to su ove stijene pri vrhu kanjona, pa do starosti od preko milijardu godina koliko su stare stijene pri dnu kanjona. Razlozi da je rijeka Colorado usjekla tako jedan dubok i slikovit kanjon jesu u brzini njezina protoka i velikoj količini materijala, to jest mulja, pijeska i šljunka kojeg je prenosila i još dan danas prenosi nizvodno. A upravo su to dva čimbenika koji najviše utječu na usjecanje i produbljivanje korita rijeka. Nadam se da se sjećate da smo učili da se voda u prirodi pojavljuje u tri agregacijska stanja – tekućem, plinovitom i krutom. Stoga, kad se govori o utjecaju vode na oblikovanje reljefa, ne smije se preskočiti utjecaj leda koji čini čvrsto agregacijsko stanje vode, a ona iz tekućeg stanja u čvrsto prelazi na temperaturama nižim od 0 stupnjeva Celzijusovih. Snijeg u hladnim krajevima, nakupljen u visokim planinama ili pak u polarnim prostorima, zbog djelovanja vlastite težine, s vremenom prelazi u čvrstu ledenu masu. Takvi planinski ledenjaci ne miruju, već se spuštaju vrlo sporo s planina svojim dolinama, imaju veliku težinu, mrve podlogu kojom prolaze i bočne dijelove doline koju proširuju i produbljuju, pa dolina u presjeku poprima prepoznatljiv U oblik, kao što sam ovdje označila na ovoj fotografiji desno.
Taj oblik U doline dolazi do izražaja naročito kad se led otopi. Ledenjak sa sobom nosi razno stijenje koje istaloži na kraju svojeg puta kad dođe u niža toplija područja. Evo na ovoj fotografiji dolje lijevo prikazan je materijal kojeg je ledenjak donio i istaložio nakon što se djelomično otopio. Evo, dragi učenici, sada jedan zadatak za vas. Trebate prepoznati na ove četiri fotografije radi li se o prikazu ledenjačke ili riječne doline. Odabrala sam fotografije na kojima se vidi njihov karakterističan poprečni presjek, dakle kod riječnih dolina on je u obliku slova V, a kod ledenjačkih u obliku slova U. Evo točnih odgovora. Nadam se da ste prepoznali koje su doline stvorene radom ledenjaka, a koje radom tekućica. Voda, odnosno led, djeluje i na mehaničko trošenje stijena. Voda uđe u pukotine i šupljine stijena, potom se zbog sniženja temperature zaledi, to jest smrzne, a kako je led većeg obujma nego voda, on se širi i uzrokuje proširivanje pukotina, zatim pucanje i raspadanje stijena. Takav oblik trošenja čest je u planinama i u prostorima hladnih klima. Ponovimo sada ukratko što ste učili o krškom reljefu. Njega čine posebni oblici reljefa koji nastaju dugogodišnjim djelovanjem vode u topljivim stijenama, kao što su na primjer vapnenačke stijene, od kojih je građen najveći dio primorske i gorske Hrvatske. Voda vrlo polagano i oku promatrača neprimjetno kroz vrlo dugi niz godina otapa takve stijene i oblikuje krške reljefne oblike, a oni se dijele na one na površini i ispod površine zemlje. Površinski krški reljefni oblici najčešće su škrape, ponikve, krške uvale, krška polja i krške zaravni, a dva glavna podzemna krška reljefna oblika su špilje i jame. Utjecaj vode na oblikovanje svih vrsta krških reljefnih oblika je velik i trebalo bi puno vremena da se detaljno objasni svaki reljefni oblik. Zato ćemo se detaljnije posvetiti samo jednom i to podzemnom reljefnom obliku, a to su špilje. Zajedno ćemo istražiti kakav je utjecaj vode na oblikovanje špilja u krškim prostorima. Naime, voda s površine zemlje, a tamo najčešće dospijeva padalinama, kroz razne pukotine i rasjede u vodotopivim stijenama ponire u podzemlje. Postepeno, kroz vrlo, vrlo dugi niz godina, proširuje te pukotine i otapa vapnenačke stijene, te stvara raznolike šupljine koje, ako su horizontalnog pružanja, nazivamo špiljama, a ako su vertikalnog pružanja, nazivamo jamama. Ovdje desno je prikazana unutrašnjost jedne špilje. Špilje su vrlo bogate različitim i zanimljivim tvorevinama koje se često nazivaju špiljskim nakitom, a među njima sigurno su najpoznatije sige. Razlikuju se stalaktiti, dakle sige koje vise sa stropa, kao ova ovdje, i stalagmiti, sige koje nastaju na dnu špilje. Inače, sige nastaju utjecajem vode s površine zemlje koje prodire u dublje slojeve, a u tom procesu najprije otapa vapnenac da bi ga u unutrašnjosti špilje ponovo taložila u obliku siga. To je vrlo spor i dugotrajan proces. U prosjeku, u godini dana, siga naraste svega oko 1 do 2 mm, s tim da postoje dosta velike razlike ovisno o uvjetima okoliša. To znači da je za oko 1 cm duljine sige potrebno čak oko 10 godina. Ako želite više saznati o podzemnim krškim reljefnim oblicima, možete posjetiti internetsku stranicu navedenu ovdje na slajdu. Što mislite, koje od tri osnovna gibanja mora ima najveći učinak na oblikovanje obala? Jesu li to valovi, morske mijene ili morske struje? Sigurno ste pogodili da su to valovi, a njihov utjecaj je najjači na strmoj obali koju zovemo klif ili obalni strmac. Evo prikazan ovdje na fotografiji lijevo.
Mlad valova postupno razara stijene, otkidajući od njih manje ili veće komade, na taj način dolazi do potkopavanja stijena, naročito u ovom donjem dijelu koji je jače izložen mlatu valova i s vremenom dolazi do urušavanja. Taj urušeni materijal more dodatno mrvi i usitnjava, nastaje šljunak i pijesak koji se istaloži i oblikuje žalo, kao što je prikazano ovdje na fotografiji desno. I za kraj još jedan istraživački zadatak za domaću zadaću. Iako u Hrvatskoj nema pravih klifova, jer je i mlat valova umjeren, po svojoj strmosti razlikuju se obale okrenute prema otvorenome moru, gdje je mlat valova puno snažniji, od dijelova obale okrenute prema kopnu. Dakle, vaš zadatak je sljedeći. Služeći se programom Google Earth, istražite jesu li strmije južne ili sjeverne obale otoka Hvara, te zaključite gdje mlat valova ima veći utjecaj na oblikovanje obale. I za kraj, izvršite samo procjenu pomoću tvrdnji na ovoj priloženoj listi. To je bilo sve za danas u učenju geografije u nastavi na daljinu. Želim vam svako dobro, hvala vam na pažnji i doviđenja do sljedećeg učenja i druženja.